像在大。Minutom tišine odamo počast svima onima koji su nas nadmašili u ljubavi prema domovini dajući svoj život. Neka im je vječna čast i slava. Prati, majku da te shvati, znaće sve što treba znati, znaćeš kako boli baš, kada tvoja zemlja pati, ali iza svega sigurno ćeš znati, što ti znači ovaj kraj. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je car i temelj, tu na kršu tvom, tu žini oluje, kidali su nju. Sve dok mi smo tu, bit ćeš bogat koji mi, kraj što ne zna što je kruna, a na svojoj grudi koji ovi ljudi, bit ćeš veliko i mi. Gradi dom, tu je car i temelj, tu na kršu tvoj.
to je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvom, tu živi oluje, kidali su nju. Večer, dragi prijatelji i gosti. Na samom početku poslušali smo hrvatsku himnu u izvedbi gospođe Anke Dorbić uz glazbenu pratnju profesora Ivana Polića. Nakon njih umirovljeni bojnik Mario Kalan pozvao nas je na minutu šutnje. Potom ponovno profesor Ivan Polić izveo je pjesmu To je tvoja zemlja. Hvala im. U ime organizatora i domaćina današnjeg okupljanja želimo vam dobrodošlicu u gradsku knjižnicu i čitaonicu u Pleternici, gdje smo se večeras okupili povodom tradicionalnog obilježavanja sjećanja na sve poginule, umrle i nestalog hrvatskog branitelja iz Domovinskog rata s područja grada Pleternice. Putem interneta imamo direktan prijenos. S nama su Australija, Europa, Amerika, katoličke misije diljem svijeta, velik broj knjižnica u Hrvatskoj. Molimo da sve prisutne pozdravi gospodin Franjo Novak. Zašto me budite? Tko to miriše cvijet nad mojim grobom? I otkud uopće cvijeće? Ja sam tražio samo zaborav i ništa više. Zašto mi najednom ova zemlja miriše? Zašto? Ah, sklonite tu svjetlost, oči me peku. Ne, Bože, ne svjetlost, oči bole. Bože, živ. Ti živi majka tu. I moja majka živa. I Hrvatska. Moja Hrvatska živa. Pustite me ohvalati, Bože. Pustite me da to gledam. Da očima mirujem to tlo, i sunce, i zemlju. Šumskog zraka dajte mi i morske vode, neka je slana, ne smeta. Zalijte moj cvijet vodom s kamenice, eno je iza naše kuće. Neka moja majka zahvati vedrom, ljeto je i nema je puno, ali ona zna kako će, samo ona zna. Pustite nek se isplače nad mojim cvijetom. Vi joj otarite suze. Moja ruka pod zemljom, a njena je previše hrapava i umorna. Nemojte prigovarati vjetru kad u hladno vrijeme otrese latice s mog cvijeta. Ostaće stablika, a i latice će se vratiti. A ti, slučajni prolazniče, kad nađeš pored moga groba, ne budi ti teško poljubiti moj cvijet, a i ostale cvjetove uokolo. Možda malo porumenim od stida, ali drago će mi biti. I još nešto. Slegni se i zemlju poljubi, svoju Hrvatsku. I da, digni glavu k nebu i reci, hvala ti Bože, ako ne to, ono bar mu namigne. A mene sažalijevati ne smiješ, plakati pogotovo ne, jer veliki je dar vječno mirisati i iznad sebe osjećati zemlju Hrvatsku. I svima reci da mogu doći ovdje, svi osim zaborava. Hvala lijepo. Naša gošća, gospođa Jasna Kajtar, podsjetit će nas na naše poginule, umrle i nestalog hrvatskog branitelja iz Domovinskog rata, s područja naše Pleternice. Ivan Baltić, Vitomir Baltić, Nikola Blagojević,
Marinko Budin, Dragoja Davidović, Davor Dragić, Branko Drinovac, Stipo Emić, Ivan Funić, Branko Habek, Jasna Jakovljević, Nikola Jurić, Mato Kovačević, Antun Kukuruzović, Ivica Lucić, Predrag Marketanović, Jozo Markotić, Pero Parić, Tomo Perić, Milan Skeja, Ivica Šimunović, Branko Terzić, Vinko Tomašević, Branko Tubić, Ivica Uremović, Vlado Vidović, Mato Živković. Molimo vas da pozdravite predstavnika grada Pleternice, zamjenika gradonačelnice gospodina Marinka Markotu, kojega ovim putem molimo da nam se obrati s nekoliko riječi. Hvala lijepo. Dame i gospodo, čast i zadovoljstvo je ovdje biti s vama večeras u ime grada i u svoje osobno ime. Želim vas sve skupa pozdraviti. Sve izvođače, sve organizatore, gradsku knjižnicu i čitaonicu i entuzijaste koji u neprimjerenim uvjetima ovakva ostvarenja doživljavamo. Nadam se da je grad uvijek bio potpora i braniteljskim udrugama i svim aktivnostima u tom pravcu. Veljača je mjesec kada sa zahvalnošću prisjećamo naših velikana, naših branitelja. To je dokaz da ne dozvoljavamo da ih se zaboravi i što su učinili za ovu zemlju. Mislim da je suvišno govoriti o svemu onome, ali one slike koje smo vidjeli za vrijeme rata, dok su nas tukli, pucali, krali, uzaludno nije, kaže se to, da smo znali, imamo sada domovinu. Mislim da misli je riječ Augusta Šenoje koji je znao reći: što tražite? Da zavrgnemo svoj rodni kraj što svaga ljubi, da naše ime bude njemo, a tuđe da se svuda trubi, da potratimo djeda znoj, da slomimo si štit nam drag, da izbrišemo spomen svoj Hrvatu, da je Hrvat vrag, da ono što je svijetu sveto, da nam bude crno i prokleto. I za svoj narod borit ću se vijekom, gdje god samo dušman mu zaprijeti, makar morao 1000 puta pasti, putem pasti i pasti umrijeti. Jer da može 1000 života isteći mi iz 1000000 žila, to bi možda 1000 žrtava, ali samo jedna dužnost bila. Domovina je naša majka, čovjek kaže da je bez domovine kao slika bez okvira. I zato s posebnim pijetetom pozdravljam i roditelje naših pokojnika, naših branitelja. Mislim da se živjelo i umiralo uvijek na ovim našim prostorima, ali je stalna spoznaja da smo mi čvrsto neraskidivo korijen jednog velikog hrvatskog stabla čije grane ne smiju osušiti. One cvjetaju i dalje. To dokazuje naš večerašnji susret. U ime naše omladine, onih koji ostaju iza nas, ne smijemo ova sjećanja zaboraviti. Ja vas još jednom skupa pozdravljam i želim vam ovdje ugodnu večer. Grad Pleternica već godinama, moram to napomenuti, već 20 godina je i organizator i financijer, rekao bih, ovih događanja oko mise zadušnice u Pleternici koja će se održati 23. polaganje vijenaca u 10:30 na groblju, u 11. je sveta misa, a poslije toga u 12:30 za roditelja naših poginulih i prijatelja bit će svečani ručak. Evo pa ovim putem se vas skupa pozdravljam i prenosim pozdrave
naše gradonačelnice i saborskog zastupnika Franje Lucića koji su na dužnostima i nisu mogli biti ovdje nazočni. Ali je tu s nama naš predsjednik vijeća, pa ga ovom prilikom sve pozdravljam. Hvala vam lijepo. Nakon ovih riječi gospodina Markote, pozdravit ćemo još i predstavnike braniteljskih udruga. I to, gospodina Krešimira Pavelića, zamjenika predsjednika Udruge dragovoljaca Domovinskog rata. Gospodina Marka Matanovića, tajnika istoimene podružnice. Gospodina Stjepana Dražitića, predsjednika Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata. Gospodina Štefana Pauna, predsjednika HVIDRA-e Brodsko-posavske županije. Željka Grgića, potom predsjednika Udruge specijalne policije Požeško-slavonske županije. I predsjednika gradskog vijeća grada Pleternice, gospodina Marijana Aladrovića. S nama su večeras i branitelji, njihova braća i sestre, djeca, majke i očevi, prijatelji, poznanici, te svi ostali koji se suosjećaju s njihovom boli. Ali s ponosom stoje uzdignuta čela jer je Hrvatska slobodna zemlja, te ostali koji su se odazvali ovom pozivu naših domaćina. Evo sad nam slijedi pozdrav gospodina Franje Novaka. On će predstaviti našeg i vašeg umirovljenog vojnika Hrvatske vojske, gospodina Marija Kalana. Mario Kalan. Rođen je 14. ožujka 1969. godine u Požegi. Osnovnu školu završio u Pleternici, srednju u Požegi, izvanredno studira na Sveučilištu u Zagrebu, Fakultetu prometnih znanosti, gdje na istom diplomira 2004. godine i upisuje na Sveučilištu u Zadru dodatno pedagoško, metodičko, didaktičko obrazovanje koje završava 2008. godine. Mario Kalan, dragovoljac je Domovinskog rata od 6. kolovoza 1991. godine. Pripadnik je aktivne 63. gardijske samostalne bojne, potom slavne 123. požeške brigade, borbene taktičke grupe 17 i 123, gdje po završetku bojnih djelovanja istih prelazi u Centar za odgoj i obuku vojnika u Požegi. Nedugo potom prema posebnim zapovjedima ratnog ministra obrane i načelnika glavnog stožera upućuje se na južno bojište. Nakon povratka sa istog nastavlja svoj rad kao zapovjednik satnije u Požeškoj vojarni. Umirovljen je 2009. godine sa dužnosti časnika za obuku i doktrinu u činu bojnika. Vojno obrazovanje na Vojnom učilištu u Zagrebu. Završio temeljnu časničku školu, naprednu časničku školu tehničke struke, školu stranih jezika treći stupanj. Višestruko pohvaljivan za zasluge u Domovinskom ratu i svoj rad od najviših razina. Ministra obrane Republike Hrvatske gospodina Gojka Šuška, nagrada s posvetom prvi hrvatski pištolj. Načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, zapovjednika zbornog područja Mostar, ministra obrane Herceg Bosne. Nositelj je odlikovanja spomenice Domovinskog rata, spomenice domovinske zahvalnosti i reda Hrvatskog pletera. Aktivni je član Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Ogranka Pleternica, autor je voditelj projekta Sat istine za osnovne škole i Vrijeme istine za srednje škole. Već nekoliko godina aktivni je sudionik seminara o Domovinskom ratu na državnoj razini u organizaciji Agencije za odgoj i obrazovanje Ministarstva znanosti i obrazovanja kao predavač prošle godine sa programom Sat istine sudjeluje na županijskom aktivu učitelja i profesora povijesti. Sudionik je simpozija Vojna medicina i krizne situacije.
sve aktivnosti obavlja kao volonter. Mario Kalandana živi u Bilicama, oženjen je otac troje djece. Gospođe i gospodo, gospodin Mario Kalandana. Programom nastavljamo uz glazbene trenutke gospodina Vlade Štibrića, umirovljenog satnika Oružanih snaga Republike Hrvatske. Evo jedna pjesma koja je prigodna u duhu trenutka iz 91. godine od Miše Kovača. Sinovi grana kao simbol mira iz mog rodnog kraja. Sada i ja u djece i plaš sa svih strana, životna je slika moga zavičaja. Bilo je vrijeme kao galeb mira, sad Hrvatska moja trpi se nje plače. Svaka toba suza srce moje dira, što je više lome, to je volim jače. Grobovi me nikad oprostiti ne mogu, zbog neduži ljudi koji život gube. Grobovi za mladost i molitva Bogu, gdje žalo se majke, mrtve u se ljube. Grobovi me nikad oprostiti neće, ako ljudska mržnja ljubav ne prihvati. Grobovi u žitu vjekovima kleće, zaboravit nikad neće im Hrvati. Se bojim što me čeka, kako kroje mi sudbinu. Neka ova pjesma bude molitva za domovinu. Nakon ovih predivnih glazbenih trenutaka, obratit će nam se majka poginulog branitelja, gospođa Manda Terzić. Poštovani gosti, poštovani uzvanici, dragi moji Pleterničani, drago mi je da vas mogu pozdraviti u našoj skromnoj, ali jednoj od najboljih knjižnica, čija su vrata uvijek svima otvorena. Pozdravljam vas kao majka poginulog hrvatskog branitelja. Ponosna sam što su moji sinovi ja jedna mala karika u stvaranju slobode na naše drage domovine Hrvatske. Sina sam 91. u jeku rata otela iz Prizrena iz bivše JNA. Prijetili su mi preko telefona, ali Bogu hvala nisu uspjeli u svome naumu, zahvaljujući našoj hrabroj gardi Hrvatskoj. Dok su moja djeca čuvala i branila svoj dom, ja sam u Austriju išla po oružje. Želim se ovaj puta zahvaliti jednoj dragoj osobi koja mi je u tome pomogla. Prijatelju, hvala ti gdje god da jesi. Ponosna sam majka i Hrvatica. I tad mi je bilo drago da moji sinovi nisu otišli preko granice u Njemačku, iako su mogli. Danas mi je ponekad i žao. Jer tad smo znali tko su nam neprijatelji, a danas se pitam, tko su ti koji sada uništavaju našu krvlju stečenu domovinu? Želim te iste samo pitati, da li bi se tako ponašali da umjesto naše djece njihova djeca leže u grobovima? Osim svakodnevnog prepucavanja, bahatosti, borbe za vlast, niko ništa pametno ne radi da bi našem napačenom narodu bilo bolje. Vjerujte da vam naši grobovi oprostiti neće. A ni mi majke, koje smo više gladne nego site, odgajale svoje sinove.
a vi, dragi naši sinovi Hrvatske nam domovine, da možete vidjeti sve razorene i uništene snove o ljubavi, slobodi, miru i blagostanju. Vratili bi se ponovo u grobove i počivali u miru. Znam da ako ne daj Bože ustreba, da ćemo opet biti spremni braniti svoj dom i svoju obitelj. Želim svim našim poginulim hrvatskim braniteljima da počivaju u miru Božjem, jer svaki od njih u povijest korača. Svaki njihov korak u srcu mi ječi. Tamo kamo idu, nema više plača. Tamo kamo idu, Hrvatska ne kleči. Pravim hrvatskim braniteljima pozdrav ma gdje bili. I želim im reći da uvijek svoje volimo i branimo, a tuđe poštivajmo. Želim se zahvaliti Mariju Kalanu. I Mariju, mislim da je Bošnjak, jer bez njihovog truda naša djeca ne bi znala kako su im ginuli ujaci, stričevi, djedovi, braća, sestre i tako dalje. Hvala i gospodinu Franji Novaku, jer bez njega ovoga svega večeras ne bi bilo. Hvala vama svima gostima koje ste došli na obilježavanje sjećanja na sve poginule, umrle i nestale hrvatske branitelje iz Domovinskog rata s područja grada Pleternice. Neka im je laka hrvatska gruda koju su toliko volili i branili. Bože, čuvaj Hrvatsku, moj dragi dom. Nakon ovih dirljivih riječi, molimo i gospodina Zvonka Polića, predsjednika Ogranka Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata iz grada Pleternice, da nam se obrati s nekoliko riječi. Dobro večer. Dakle, još jednom opetovani pozdrav svima ranije pozdravljenima, svima vama nazočnima. Svojim dolaskom, dakle, potvrdili ste naše uvjerenje da postoji interes za vrijednosti i dignitet Domovinskog rata. Pokazali svojim dolaskom da vrijednosti i interes za hrvatske branitelje ne jenjava u našem kraju. Svojim dolaskom pokazali ste svojevrsnu zahvalu svima onima kojih više nema među nama. Na to vam iskreno i od srca hvala u ime Udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata, koja je nositelj projekta Vrijeme istine i sat istine. Dakle, svojim temeljnim postulatima braniteljske udruge imaju zadaću njegovati vrijednosti i dignitet Domovinskog rata, štititi hrvatske interese hrvatskih branitelja, štititi vrijednosti i proistakle iz Domovinskog rata. U tom dijelu zahvaljujem svima vama, kažem još jednom, na iskazanom interesu. Vaš dolazak pokazuje nam da smo na dobrom putu, da ovo što radimo, da ima interesa, dakle da ne radimo u praznoj dvorani, da ne radimo sami sa sebi kao svrha, nego prezentirajući te vrijednosti ne samo vama, svjedocima Domovinskog rata i vremena iz toga doba, nego sa željom da se vrijednosti iz Domovinskog rata i zbivanja u Domovinskom ratu prinesu na generacije koje dolaze. Pokazali ste svojim dolaskom da žrtva njihova nije i ne smije biti uzaludna. Pokazali ste svojim dolaskom da štujete krv koja je prolivena i krv u kojoj je utkana u temelje hrvatske državnosti. Iskreno zahvala i vrlo agilnom gospodinu ravnatelju knjižnice i čitaonice Pleternica, gospodinu Franji Novaku, sa suradnicima koje s toliko žara i agilnošću pokazala volju da se ova večer održi, a ja se iskreno nadam da nakon ove večeri neće reći da je to bilo izgubljeno vrijeme, nego nešto što je vrijedilo pogledat i što će, da kažem, ponavljam na svojstven način, pokazati zahvalu svim onima kojih više nema. Hvala vam još jednom na vašem dolasku. Dragi gosti, došli smo do jednog od glavnih razloga večerašnjeg okupljanja, a to je program iz projekta Sat istine umirovljenog vojnika Marija Kalana. Poslušajmo i pogledajmo. Hvala lijepa, dobar večer, još vas jednom pozdravljam u svoje osobno ime, u ime udruge, posebno pozdravljam drage roditelje, djecu i obitelji poginulih naših branitelja, Pleternice i svih ostalih širom Lijepe naše. Evo ukratko, u narednih 40 minuta, mi ćemo se dakle dotaći ovog projekta koji se već punih 5 godina, evo peta školska godina, provodi u našim školama Požeško-slavonske županije. Ovo je program koji se provodi za osme razrede i u svom sadržaju temelji se dakle u najvećem dijelu na Domovinskom ratu naše
Požeštine. Vidjeli ste ove slike prije početka koje su se vrtile i one su dakle u jednom fundusu od 500 slika koje ja osobno posjetujem i kupio sam u posljednjih 20-ak i više godina. Početak ovog dijela, svi dobro znate, naša djeca u 8. razredu još nisu došla do ove teme, dakle, Federacije bivše države Jugoslavije, kako je ona izgledala i od kojih republika se zapravo sastojala. Što je dakle se dogodilo do 80. i onim osnovnim elementima koji su došli dakle do raspada te tvorevine. Jedna od njih je da ja svakako 1980. smrti Josipa Broza Tita kao lidera, pa onda raspad jedine stranke Saveza komunista, a potom raspad Jugoslavenske vojske u jednom krvavom ratu napadu najprije na Sloveniju, a potom na Hrvatsku. Dakle, 90. godine dolazi do višestranačja, dolaze dakle prvi demokratski izbori, u natjecanje kreću 33 stranke, pobjeđuje Hrvatska demokratska zajednica na čelu sa predsjednikom doktorom Franjom Tuđmanom. No, međutim, odmah, dakle, nakon nekoliko mjeseci, ono što je značajno za našu Hrvatsku, 15. svibnja 90. godine, ovi generali ovdje iz generalštaba iz Beograda, dakle, daju naredbu o oduzimanju oružja teritorijalne obrane Republike Hrvatske, Slovenije, dakle, svih republika. Što je to značilo za hrvatski narod? Tada smo zapravo ostali goloruki. Ja ću citirat jedan dio izvoda, vi znate o komu se radi. Radi se zapravo o knjizi Borislava Jovića, posljednji dani SFRJ, gdje on zapisao nakon ove naredbe u svojoj knjizi sljedeće. Praktično smo ih razoružali, formalno je ovo učinio načelnik generalštaba, ali faktički po našem nalogu, Slovenci i Hrvati oštro su reagovali, ali nemaju kud. Ove riječi iz knjige govore sasvim dovoljno o tomu trenutku. Za samo 3 mjeseca, evo vidite na ovim slajdovima, dakle, događaju se barikade na prometnim pravcima prema Kninu, prema Gračacu. Napada se policijska postaja u Kninu. Pobunjenici uzimaju naoružanje naše policije i ono što je interesantno, snage hrvatske policije koje su tada ustrojene i koje su stale prve u obranu domovine interveniraju, no međutim stupa na snagu Jugoslavenska vojska i ona dalje služi kao formula u tom dijelu. Kada pogledate u ovom, dakle u ovoj 90. godini, jedna interesantna stvar da imamo 390 diverzija na objekte u Republici Hrvatskoj, imamo 270 oružanih prepada. Dakle, sve to govori o jednoj situaciji takozvane faze puzajućeg rata. 17. kolovoza, dakle u Kninu, pobunjeničke ekipe, evo pogledajte na ovoj odluci, naša djeca ne znaju čitati ćirilicu u 8. razredu, pa im ja pročitam, ovo je odluka Srpskog vijeća obrane, gdje se utvrđuje ratno stanje, da je rat počeo na području Krajine 17. kolovoza 1990. Pa ja sam siguran da kod nas u Hrvatskoj u to vrijeme niko nije ni razmišljao o ratu ili ratnom stanju, a kamo je da bi ga proglasio ovakvim jednim dokumentom. Ovo je original dokument iz Hrvatskog memorijalnog centra Domovinskog rata. Jasno, mitingovanja po Hrvatskoj se nastavljaju, ta faza puzajućeg rata kreće, u našem području je takav jedan miting bio u Sloboštini u srpnju 1990. godine. 90. se završava, kreće onaj famozni siječanj, znamo da su naše majke, evo čuli smo gospođu Mandu koja je otela svog sina, organizirane u organizaciju Bedem ljubavi, tražile svoje sinove da se vrate nazad u Hrvatsku jer su stavljene u borbeni stroj bivše jugoslavenske vojske. Rat počinje u našoj županiji. Nažalost, 2. ožujka napada se na policijsku postaju. Dakle, intervenira naša policija iz Bjelovara i Zagreba. Dio pobunjenika se zarobljava, dok ostali dio se povlači, odnosno bježi prema Buču i prema, dakle, području Striježevice. Nakon samo 29 dana, isti scenarij na Plitvicama i, nažalost, u tom dijelu imamo prvu žrtvu Josipa Jovića, hrvatskog redarstvenika. Već 2. svibnja,
U zasjedu biva dočekano 12 hrvatskih policajaca u Borovom selu i svi do jednog, nažalost, gube život. Kada pogledate na ovoj karti, dakle, oblasti koje su pobunjenici zauzeli, Knin, Sjeverna Dalmacija, Lika, Banovina, Kordun, ili ovo naše područje, dakle, koje su proglasili srpskom autonomnom oblašću Zapadna Slavonija, ili dakle ovaj istočni dio Baranja i Zapadni Srijem u 9. mjesecu 1991. godine. I zapravo kulminacija protuustavnog djelovanja protiv Republike Hrvatske je 19.12.1991. kada proglašavaju takozvanu Republiku Srpsku Krajinu u Kninu. U tim jasno okolnostima i takvom stanju vidjeli ste da je gotovo jedna trećina države privremeno okupirana. Plan je bio jasan. Ovaj čovjek ovdje, Vojislav Šešelj, danas haški optuženik, je to čak u Jagodnjaku na mitingu javno rekao, mogu Hrvati da stvaraju svoju državu samo zapadno, Virovitica, Karlovac, Karlobag. Jasan plan je bio, pogledajte, stvaranje Velike Srbije i on je bio više nego očit. Kako kreće, dakle, proljetno-ljetni dio, kreće na Hrvatsku otvorena agresija. Iz kojeg se sve dijela ta agresija, dakle, projicira na Republiku Hrvatsku, jasno iz područja Srbije na ovaj naš istočni dio, područja Bosne i Hercegovine u najvećem dijelu i područja Crne Gore, dakle na Dubrovnik i na južni dio. Oni ljudi, dakle iz generalštaba, također ću citirati jedan dio generala Kadijevića, čovjeka koji je tada rekao što treba s Hrvatskom učiniti i zapravo zapisao u svojoj knjigi Moje viđenje raspada SFRJ na stranici 135. Sljedeće. Iznosi general Kadijević. Hrvatsku potpuno blokirati iz zraka i s mora. Isprecijestati Hrvatsku na smjerovima Gradiška Virovitica, Bihać Karlovac, Zagreb Knin, Zadar Mostar Split. Ovladati istočnom Slavonijom, a zatim brzo nastaviti djelovanje na zapad. Spojiti se sa snagama u zapadnoj Slavoniji, to smo mi, i produžiti prema Zagrebu i Varaždinu, odnosno granice Slovenije. Istodobno jakim snagama iz područja Herceg Novog Trebinja blokira Dubrovnik. Skopna izbit u dolinu Neretve i na taj način zajednički djelovati sa snagama koje nastupaju u smjeru Mostar-Split. Te osigurati i držati planiranu granicu samoproglašene srpske krajine u Hrvatskoj. To je rekao ministar obrane Jugoslavije i zapisao u svojoj knjizi. Zapravo, tada on je rekao još jednu stvar. Jugoslavenska JNA nastaje sljedeće. U ostalom upravo general Kadijević na stranici 163 zapisao je sljedeće. JNA predstavlja osnovu iz koje su formirane tri vojske. Vojska Savezne Republike Jugoslavije, Vojska Republike Srpske, to je u Bosni i Hercegovini Mladićeva vojska, i Vojska Republike Srpske Krajine u Republici Hrvatskoj. To je on napisao u svojoj knjizi. Kada pogledate našu zapadnu Slavoniju, jasno, okupacija je krenula iz područja Bosne i Hercegovine, peti banjalučki korpus, forsira, dakle, Savo prelazi u Novoj Gradiški i ulazi ovdje. U pričuvnom dijelu imaju pričuvne snage 17. Tuzlanskog korpusa, koji je također trebao forsirati Savu u području, negdje u području naših Lužana, ovdje u Posavini Kubaša. Ono što je, dakle, značajno za vrijeme 1991. godine, posebno za ljeto za naše područje, dakle, iz redarstvenih snaga i snaga policije, posebno onog voda, jedinice za posebne namjene, dio redarstvenika prelazi u Vidovce na nogometno igralište i oni tvore prvu, dakle, profesionalnu postrojbu, 63. samostalnu bojnu, koja ima jednu satniju u Orahovici. Zapovjednik te postrojbe, zapovjednik te bojne je bio general Trnjac, danas general Trnjac je umirovljen i, nažalost, u izuzetno teškom zdravstvenom stanju. Odmah potom formirane su i pričuvne snage, dakle, pričuvni sastav također u Vidovcima, dok se po mjesnim odborima osnivaju postrojbe narodne zaštite. U početku su one nenaoružane, dakle, dok se nije došlo u posjed naoružanja, potom se priključuju 123. brigadi. Jasno, 25. lipnja Hrvatski sabor donosi odluku o
na temelju referenduma, dakle o proglašenju samostalnosti. Ono, dakle, što je zanimljivo u to vrijeme, gdje su naše postrojbe, dakle, zahuktavanje ratnog stroja u našem dijelu je bio, dakle, pretežito i opasnost nam je prijetila iz područja Nove Gradiške. I sve postrojbe do tada formirane zapravo smo prebačeni u područje Nove Gradiške i postrojba naša iz Vinkovaca u područje Osijeka, gdje već u 7. mjesecu 1991. godine imamo dva mrtva branitelja u Tenji. Nažalost, u mjesecu kolovozu 1991. godine prve granate padaju i na naše područje, na naše hrvatsko selo Orljava. U Dalju, dakle na našem istočnom dijelu, srušena je policijska postaja, ubijeno 39 hrvatskih branitelja i policajaca. Problem naoružanja i opreme je tada bio strašan. Oni koji su sudionici toga dobro se sjećaju. Organizacija, dakle, naše privrede, koja je bila takva kakva je bila, prebacila se koliko je mogla u ratnu proizvodnju. Ja sam danas prikupio nekoliko dokumenata autentičnih ljudi koji su sačuvali, pa evo možemo pogledati s ove slike, dakle, to je prvo automatsko oružje proizvedeno u našoj pleternici u firmi Oroplet. To je, dakle, prvo automatsko oružje 1991. godine proizvedeno i stavljeno u serijsku proizvodnju pod nazivom Pleter 91. Ili, dakle, ove bombe, trombone koje je proizvodila naša ljevaonica, današnji Plamen, ili ono što su sami ljudi proizvodili u svojoj kućnoj radinosti. Svakako, ovaj oklopni naš transporter, to je zapravo jedan kamion, improvizirano sredstvo s kojim smo otputovali na Vinkovačko ratište 1991. godine. Dolazi na mjesec rujan, značajan po nekoliko stvari, svakako u prvom dijelu blokada i zauzimanje kasarne od 14. do 17. rujna 1991. godine i osvajanje kasarne ima veliko značenje za šire naše područje, ne samo za Požegu. Zapravo time dolazimo u posjed dogovornog naoružanja koje su nam oduzeli odlukom 90. godine. Veliki dio se naoružava Nova Gradiška, Našice, Virovitica, Podravska Slatina pa i Slavonski Brod. Također, u to vrijeme Ujedinjeni narodi nam uvode embargo na uvoz naoružanja. Znamo što je to značilo za nas. Nažalost, u Kusonjama u početku mjeseca rujna 18 naših branitelja biva dočekano u zasjedu i svi do jednog gube život. Vidjeli ste na onoj zastavi kad je naš zapovjednik skinuo na pisti zastavu jugoslavenske vojske, na njoj piše vratit ćemo se, eto ostavili su nam pozivnicu, jednu povratnicu, vratit ćemo se ustaše. Nažalost, 26. rujna, da samo nekoliko dana na Sveto Kuzmu i Damjana, naša prva napadna akcija na privremeno okupirano područje Kamenske završava neuspjehom. Prve žrtve Požeštine, 5 hrvatskih branitelja gubi život. Jedan je nestao, Igor Zalar. Ovdje na snimci vidite gdje već kroz Orljavu, a vidjet ćete to poslije na filmu, nose pokojnog Branka Terzića. Dolazi na mjesec listopad 1991. godine, kada zapravo se formira 123. brigada. 8. listopada 1991. godine, ono što je značajno, dakle, dan neovisnosti, kada Hrvatski državni sabor u zgradi INE, nakon pokušaja atentata na predsjednika Tuđmana 7. dakle, donosi odluku o prekidu svih državnopravnih sveza. 123. brigada je jedna respektabilna, ozbiljna postrojba koja je sposobna, dakle, za borbena djelovanja na širem području, koja u svom sastavu već tada ima organizirane službe potpore. Reću vam samo jednu informaciju. Sanitet 123. brigade, jedan od najbolje ustrojenih saniteta. Zamislite da za vrijeme napada na kasarnu, naša bolnica je bila već organizirana tako na dva dijela ako presjeku Požegu, da će dio, ne znam, sale za operacije biti u domu zdravlja. Već su se tada liječnici podijelili, dakle, i pripremali za najgori scenarij. 123. brigadu prolazi više od 5000 branitelja. Ovdje na liniji vidite, dakle, područje zone odgovornosti, ova crta koja se pojavljuje u crvenu, to je, dakle, linija obrane od 46 km koje je držala 123. brigada i kreće se od Oblakovca preko Orljavca do Kamprovaca. No, međutim, na našem području stoje još dva vojna objekta koje drži JNA. To je radio relejni centar na najvišem vrhu Papuka i jedan radio relejni centar na Dilj Gori na Degmanu. Oni dolaze u posjet tek u 11. mjesecu.
Ovo je dokument koji nikad niko još nije vidio i prvi dokument koji vi sada vidite, a radi se o našim hrabrim Pleterničanima. Ovi su ljudi svi iz Pleternice i ovo je dokument koji je napisan 1991. godine i je kažu da je na osnovu ovlasti glavnog stožera zbog, dakle, srušenog neprijateljskog borbenog aviona MiG-21 30.10. u 16.20. u selu Groščice pohvaljuje zapovjednik Bogdanović Zvonimira, Ivana Vukelića, Dragana Sliška i Peru Ivankovića. Ovdje na slici vidite dio tog MIG-a koji je bio srušen i naše dečke na jednoj od tih slika. Dolazi mjesec studeni 1991. i sigurno jedan od najtežih mjeseci za Republiku Hrvatsku. Osim što svi znamo da je pao grad Vukovar u to vrijeme, doslovice na svim linijama bojišta, niti jedno osvojeno područje mi zapravo do tada nismo imali. Oni nam stoje pred Osijekom, stoje nam gore pred Valpovom, stoje nam na... Zaokružili su nam maltene Vinkovce. Pogledajte Gradiška, pogledajte ulaze nam u Novsku. Uzeli su nam Petrinju. Petrinju su nam još uzeli u 9. mjesecu. Stoje pred Siskom. Stoje nam pred Karlovcem, stoje nam pred Zadrom, pred Gospićom. Dubrovnik su osjekli u 10. mjesecu kad su ušli u Slano. On je odsječen. Dakle, imate jednu strašno tešku situaciju u 11. mjesecu 1991. godine. Raketira se Požega i okolina i Požeština. I početkom 12. mjeseca jedna svijeća koja gori i koja daje svjetlost u tom mraku je prvi oslobođeni grad, također u našoj županiji, a to je grad Lipik. Nažalost, na ovom našem području, naših 11 branitelja, prilikom odlaska na bazu Papu, bivaju dočekani u neprijateljsku zasjedu i svi do jednog gube život, trojica iz našeg područja Pleternice. Ono što je 123. brigada poduzela u početku, dakle 12. mjeseca, vidjet ćete ovdje na karti, dakle u dijelu tih napadnih djelovanja, oni autori koji su radili ovo operativno, sjetit će se i naziva akcija koje su provedene, i prva 10. dakle 12.91. pod nazivom Gradina, pa potom druga pod nazivom Sokolina, dakle za Gornje Vrhovce, pa Johannesburg za Zvečevo, dakle i niz ostalih napadnih operacija kojem smo mi u sklopu, dakle, operacije Papuk 91 oslobodili zapravo najveće područje do operacije Oluje. Dolazimo dakle do 3.1.92. gdje se mi, dakle, zaustavljamo na ovom području Pakračke bojišnice. U Hrvatsku dolazi UNPROFOR. Na ovoj karti ovdje, dakle, vidite prikazano kompletno područje naše zapadno-slavonsko i ovu našu operaciju Papuk 91 i oslobođeno područje od 1200 kvadratnih kilometara. Zapravo, ukupno oslobođeno područje na zapadno-slavonskom brojištu, kada gledate ovo ovdje, je 2275 kvadratnih kilometara. Ovaj mali džepić ostaje od 500 kvadratnih kilometara oslobođeno operaciji Bljesak. Nažalost, u Voćinu prilikom povlačenja protivničkih snaga čine strahovit zločin, preko 40 žrtava hrvatskih građana gubi život, srušena naša crkva. 3. siječnja 1992. godine mi se zaustavljamo, dakle, na Pakračkom bojištu na području Španovice, vidjet ćete to posljednje na filmu. Nažalost, to je posljednja napadna akcija gdje mi imamo 3 mrtva i 13 ranjenih branitelja. Nikola Blagović, naš branitelj iz Kuzmice, i Šimunović iz Trafara. Stipo Kovačić nije iz našeg područja, ali iz područja, dakle, Sovskog Dola. Dolazi nam međunarodno priznanje u prvom mjesecu 1992. godine. Svi znate ko je prvi priznao Hrvatsku, Slovenija, pa mi Sloveniju, pa onda je krenila Latvija, Litva, Ukrajina, u kojoj su strašni nemiri. Dolazi do preustroja naše 123. brigade. Dijele se, dakle, na središta za obuku i odgoj vojnika. Takva središta ima 4 u državi i mi poslije postajemo jednostavno kao jedno skladište za vojsku i obuku i pripremu popunu gardijskih brigada.
taktička borbena grupa 7 i 123, koja nastava borbena djelovanja u istočnom području, i 123. brigada, koja nastavlja kao ročna brigada, dakle za obuku vojnika ročne. 92. 93. 94. Hrvatska vojska i snage, dakle, postupno oslobađaju svoja područja u ovim navedenim akcijama, odnosno operacijama. I dolazi nam jasno, nakon tih pripremnih operacija, vojno-redarstvena operacija Bljesak, briljantno izvedena operacija, gdje je oslobođeno, dakle, ovo naše područje zapadne Slavonije u potpunosti. Nažalost, iz Pleternice imamo dva mrtva branitelja u Bljesku, Peru Parića i Dragoja Davidovića. Ovdje na slici vidite gdje se predaje našem zapovjedniku policijske postaje u Pakracu, pukovnik Harambaš i zapovjednik 51. lake srpske brigade, a u pozadini vidite i gospodina Veljka Đakulu, koji se također predao našem zapovjedniku iz Pakraca. Prvi puta ročna brigada izvodi svoju postrojbu, dakle, mlade ročnike na prvu crtu bojišnice za vrijeme Bljeska, a posljednje rakete, evo nećete vjerovati, padaju na Požegu 26. rujna 95. godine iz područja Bosne i Hercegovine, dvije kazetne rakete tipa Orga. Ono preostalo područje nakon, dakle, Bljeska, jasno vidite ovdje na karti označeno i gore naš istok, dakle, za koji nije dakle, oslobođen operacijom vojnom, nego diplomatskim putem. I 5. kolovoza, odnosno 4. kreće operacija, također izuzetno kvalitetno izvedena pod nazivom Oluja. 5. kolovoza pada Knin, a naša 123. brigada dio snaga mobilizira za ovo istočno bojište iz razloga napada vojske Jugoslavije. Na ovoj slici, evo ovdje vidite gospodina Čedu Bulata, zapovjednika 21. korpusa srpske vojske Krajine, gdje predaje našem glavnom stožeru kompletan korpus. I ovdje na slici našeg generala i predsjednika Tuđmana na Kninskoj tvrđavi 5. kolovoza. Mirna reintegracija završava 15. siječnja za naše istočno područje. O tome već znate, posljednji umproforac putuje 98. godine, dakle, iz Hrvatske. Ono što je značajno reći za Domovinski rat, općenito da osim nas Hrvata je Hrvatsku branilo, pogledajte, dakle, ovo su argumentirane brojke, više od 10.000 muslimana, oko 10.000 ljudi srpske nacionalnosti. Preko 500 stranih dragovoljaca, ovdje na slici vidite jednog dragovoljca iz Francuske koji je poginio, nažalost, u Vukovaru, za čije posmrtne ostatke ni dan danas ne znamo. Pogledajte, drage majke, drage žene, drage djevojke, sigurno možete biti ponosni na svoj rod. Preko 23.000 žena sudjeluje u Domovinskom ratu, 14.149 direktno u borbenom sektoru. 127 nema s nama, jedna od njih naša Jasna Jakovljević. Kada pogledate strašne i strahovite agresije, posljedice agresije na Republiku Hrvatsku, preko 19.500 hrvatskih građana smrtno stradalo. Još uvijek 1.665 hrvatskih građana ne zna se gdje su, dakle nisu pronađeni. Preko 60.000 stradalnika, 323 poginule djece, najviše djece poginulo u našem susjednom Slavonskom Brodu. Pogledajte da je 1.426 srušenih sakralnih objekata. Pazite, preko 147 masovnih grobnica i preko 1.200 pojedinačnih. Materijalna šteta preko 37 milijardi. To su strahovite posljedice, dakle, agresije na Republiku Hrvatsku. I svakako, ovo nije dan pravde, ja sam ga onako proglasio svojim danom pravde 16. studenog 2012. godine, kada su zapravo naši generali Markač i Gotovina oslobođeni pred Haškim sudom. Evo, toliko ukratko, dakle, sažeto u ovoj prezentaciji. Mi ćemo sad pogledat film koji je snimljen u to vrijeme 1991. godine na našem području. Matrica filma je zapravo gospodina danas pokojnog Mladenka Krstanovića, koji je tada bio snimatelj TV Požege. I evo kreće, dakle, autentično od 14.9. kada se blokira kasarna Nikola Demonja u Požegi. Ovi naši momci navlače ovaj top koji su dovukli iz područja Orjovca sa onog vlaka koji je putovao iz Slovenije
snage, dakle Hrvatske zbora narodne garde, Hrvatske policije tih dana ulaze. Ulaze u vojarnu i dolazimo jasno do posjed onog dijela naoružanja i opreme koji nam je i pripadao. Oficiri koji su tada bili u vojarni dragovoljno su se predali, jedan dio je prešao u Hrvatsku vojsku, dok je drugi dio otišao putem Bosne i putem Srbije. Agresija na Republiku Hrvatsku, pa jasno tako i na našu Požeštinu, nadam se da se tog dobro sjećate, se nastavlja. Iz dana u dan oglašavaju se zračne uzbune. Avijacija Jugoslavenske vojske granatira, raketira i Požegu i Požešku okolicu. Tih dana doslovice život se u najvećem dijelu provodio u podrumima, dio nastave u školama nije ni provođen. Ovdje ćete vidjeti nekoliko direktnih pogodaka. Jasno oštećena i naša poljoprivredna škola i tehnička škola i mnogi objekti u gradu Požegi. Svakako da je zapovjedništvo 123. brigade u tim okolnostima, dakle, vidjelo što se događa i što se priprema i pripremaju se zapravo one napadne operacije u sklopu Pahuka 91 na našem području. Ovdje ćete vidjeti i, nažalost, prvu napadnu akciju na Kamensku, gdje smo imali 5 mrtvih i nismo uspjeli, bili smo slabo organizirani, bili smo daleko lošije naoružani, snage protivnika su bile jače od nas. Ovdje vidite na slici našeg zapovjednika, gospodina Crnca iz tog vremena. I dakle, prve napadne akcije na Svetu Kuzmu i Damjana, gdje naše slange zapravo probijaju do same Kamenske, ulaze u Kamensku. I vode se ulične borbe. No međutim, snage koje su došle tada protivnika u pojačanje, naših 5 branitelja Grine i ovdje kroz Orljavu vidite, je već nosio pokojnog našeg branitelja Branka Terzića. Nismo jasno klonuli duhom niti snagom, napadne akcije se nastavljaju dalje prema Vrhovcima i mjesec je 12. Vrijeme, vidite kako je sigurno da je ovakve napadne akcije vrlo teško provoditi u ovakvim složenim vremenskim uvjetima. Tih dana, sjećam se osobno dok smo boravili na bazi na Papuku, jedne noći temperatura se pustila i do -22. I sad, osim što imate protivničku stranu koja nemilo puca po vama, imate ovako veliku količinu mina, što protutenkovski, što pješački, i minsko-eksplozivnih sredstava. Jasno da je brigada već tada imala formirane postrojbe za demontažu i uklanjanje istih. Nakon tog dijela, dakle, operacija Johannesburg nastavlja se prema Zvečevu. Dolaskom naših snaga do Zvečeva, hotel je već bio zapaljen. Snage protivnika prilikom povlačenja zapalili su hotel, on im je zapravo služio kao vojarna. No, brzo su se povlačili tako da su jedan veliki dio
borbene opreme i tehnike ostavljali. Evo čak su ovdje bili i svoju zastavu zaboravili. Nakon tog dijela mi ponovo napadamo na Kamensku. Dakle, i ponovo nemamo uspjeha. To moramo priznat, to je istine za volju ono što je istina. Da se tih dana, danonoćno su se vodila borbena djelovanja i napadalo se na to područje. Svakako i u tim danima imamo mrtvih naših hrvatskih branitelja i veliki dio ranjenih. Jednog od tih dana, ovako žestoke borbe su se vodile na samom raskrižju. Jedan prikaz ovog našeg napadnog djelovanja kada tražimo potporu tenka i svake se kuće puca na vas. I zapravo borbe traju za svaku kuću pojedinačno u tom početnom dijelu. Možete naprijed samo ovako za tenkom. Pogledajte kako puca iz mitraljeza po vama. Nema milosti. Nakon nekoliko tih uzastopnih napada na Kamensku nastavljamo dalje. Napadna akcija se nastavlja dalje prema selu Mijači. Evo ovdje dolaskom u Mijače vidljivo zapravo kolika količina je eksplozivnih sredstava, streljiva, ambalaža, dakle ostaje ispaljena tih dana na nas. I pogledajte, ovo su sve oznake bivše jugovojske. To zapravo govori tko je pobunjenike naoružavao, tko im je davao streljivo. Svakako da su tih dana ostavili jedan dio borbene tehnike. Evo ovdje zapovjednik Trnjas kraj ovog zarobljenog borbenog oklopnog vozila. I nakon tog dijela, dakle, Mijača, naše snage nastavljaju dalje prema zloglasnom uporištu Bučju. Evo zapovjednika naše prve bojne, gospodina Željka Kalića. Dakle, operacija se nastavlja prema Bučju pod nazivom Ključ Velebit. I naše snage zapravo nakon Božića dolaze i u to područje. Ono što vjerojatno znate već, da je u Bučju bilo sjedište, dakle, za to područje Srpske autonomne oblasti Zapadna Slavonija, da je u njemu bio logor, danas imate i kapelicu kao mjesto obilježavanja tog dijela. Nakon, dakle, Bučja mi dolazimo u Španovicu, 3.2. imamo posljednju napadnu akciju, kažem, gdje imamo nažalost 3 mrtva i 13 ranjenih. Jedna montaža ovog dijela kada se prilikom izvidničke akcije ranjen jedan naš branitelj iz Požege, Ivo Pezić Peza, gdje u direktnom susretu sa protivničkim snagama Ivo biva pogođen, pada i vidjet ćete poslije vremenski period koliko dugo su ga zapravo spašavali i izvlačili. Dakle, prilikom jednog bliskog susreta vidjet ćete u ovom gornjem dijelu gdje je on pao i gdje su ga zapravo dva branitelja na klečeć ga vuku. Ivo je inače ovako jedan korpulentan čovjek od jedno 180, 190 i 120 kg. I kad imate takvog jednog ranjenog, vidjet ćete što se događa. Pogledajte kako ga gore na klečeć ga vuku. Jasno, povlače se.
ostavljajući za sobom snage odstupnice, pazite, protivnik ide za vama i prašinjava mu leđa, nema milosti. Vrijeme je, pogledajte, tako kako je, nažalost, izuzetno složeno, teško, zimsko, hladno. Povlačenje traje više od 10 km. I ovdje na ovoj snimci vidjet ćete, ispočetka ga nose pod ruku. Dok je mogao hodat, dok nije izgubio puno krvi. Evo pogledajte ovdje gdje je, vidjet ćete sad ovdje gdje je pogođen. Pogođen u predijelu noge i predijelu trbuha. Rane su bile velike, dosta je krvario, sad ćete čuti ovdje gdje traže torbicu za prvu pomoć. Traže torbicu za prvu pomoć da blokiraju krvarenje. Nakon što je izgubio svijest, dečki su pravili nosila iz početka u šatorskog krila, no ovajte šest suboraca ga mora nositi u tom šatorskom krilu teško. Potom su napravili improvizirana priručna nosila od drveta. Dakle, i u tom su ga prenijeli do, dakle, ceste gdje je čekao naš sanitet, tada 123. brigade, a u bolnici su zapravo već bile spremne kiruške ekipe. I Ivo je spašen. Danas i građani našeg grada Požege, nažalost nema jednog bubrega, ali je ostao živ, samo hrabrošću branitelja. Zamislite, to je kad imate jednog ranjenog čovjeka. Sad si pomislite kad imate 3 ili 13, kolika je organizacija, a granate dalje padaju, puca se, milosti nema. Ovo je prikaz prisege naše 123. brigade na trgu Svetog Trojstva. Gdje su postrojbe 19. siječnja 1992. godine položile prisegu. No, međutim, osim tog događaja za trg Svetog Trojstva na sveže i tragedija, zapravo komemoracija naših branitelja koji su poginuli na putu prema bazi Papuku, njih 11 nakon ove komemoracije odlaze prema svojim kućama, kažem, trojica naših Pleternica. Hvala vam lijepa na pozornosti. To je tako bilo na ovom filmu. Zamislite hrabrosti čovjeka koji je uz pušku ponio kameru i ovo snimio. Da nije bilo njih, ja bi danas vama ostao samo na onim kartama. Tako se branila domovina, jednako i u Vukovaru, kod nas ovdje, na zapadno-slavonskom bojištu, jednako u Dubrovniku. Maksimalno gdje god se moglo i s čime se je zapravo imalo. Hrvatski branitelji uvijek časno i ponosno stoje. Vjerujte mi nismo htjeli ništa tuđe, ništa drugo, branili smo samo svoje. Hvala vam lijepa. Nakon ovog filma što smo pogledali i poslušali, još jednom za vas ovdje večeras gospodin Vlado Štibrić. Moja mladikio, visoko mi letiš ti,
slobodna ćeš ostati, ne bojim se ja umreti za slobodu i za dom, već se bojim kada odem da ti krila ne slovem. Ptico moja, kad rat prođe, raspaše se okovi, tada leti čistim zrakom iznad zemlje slobodne. Spusti jedan bili cvitak tamo iznad Kijeva, spusti jedan bili cvitak tamo iznad Kruševa. Bili cvitak jedan spomen jednoj vječnoj ljubavi za svi narod i za tebe morao sam umjeti. Bili cvitak jedan spomen jednoj vječnoj ljubavi za svoj narod i za tebe morao sam umjeti. Ptico moja, mladi krila, visoko mi letiš, mene zove domovina, slobodna ćeš ostati. Dragi gosti, nakon što smo i drugi put poslušali gospodina Štivrića, moramo reći i da se naše okupljanje polako privodi kraju. Spomenimo još da su s nama večeras i gospodin Mario Bošnjak, tehnička podrška i desna ruka gospodina Marija Kalana, sa suprugom Natalijom, te gospođa Irena Kalan, naravno. Nakon ovoga molim sve prisutne da se obrate našim gostima s pitanjima. Ja sam već u uvodnom dijelu rekao o čemu se radi i što je, dakle, programa. Ako neko nešto ima pitat, neka me slobodno pita. Međutim, reću prije svega da mi danas imamo instituciju, Hrvatski memorijalni dokumentacijski centar u Zagrebu, kojeg vodi uvaženi ravnatelj dr. Ante Nazor. I ovo je samo jedna u nizu knjiga s kojom sam se ja poslužio dok sam radio ove projekte i za osnovne i za srednju školu. Knjiga izuzetno dobro opisuje stanje, situaciju tih 90. godina i ima veliku količinu arhiva, dakle popratnih, koje su zarobljeni nakon Bljeska, nakon Oluje, dakle dokumentirano na temelju dokumenata, ne na temelju onog što su pisali mediji u Hrvatskoj, što su pisale pojedine novine, nego na temelju stručnosti, dakle na temelju tog dijela. Zato sve one koje interesira uvijek možete ovdje kod gospodina našeg ravnatelja Novaka i ove dame koje rade, uvijek možete podići i pročitati sve što vas o tomu interesira. Ako ima još nešto, slobodno me pitajte. Ja se evo nadam da ćemo u nekom narednom periodu se još možda susretati u ovoj knjižnici, ali ne s temom Domovinskog rata, nego malo dalje povijesti nekih naših ljudi. Evo ovdje na slajdu vidite grb generala Šljivarića, čovjeka koji je rođen u Vrčin Dolu, koji je otišao odavdje, dobio čin generala od Napoleona, Orden Legije časti i tako dalje, jednu povjesnicu iz tog 17. i 18. stoljeća za one koji to evo ne znaju. Ako ima još nešto po ovom, slobodno me pitajte, recite gospodin Ivo. Gospodin Ivo, izvolite. Ja bih samo dodao nešto o ovome svemu, što pozdravljam ovaj skup, pozdravljam udrugu dragovoljaca i veterana Domovinskog rata. Ja sam inače veterinar u Bihoru. Ja dodajem o ovome svemu, vidite, ja sam bio u veterinarskom vodu i kao vodio sam grupu asanacije terena na Požeško-slavonskoj županiji. I znate sve, evo, spominjalo se tu Bučije, sve do Pakraca i ovo sve, kako je bilo.
Bilo je po raznoraznim selima, štale su bile zapaljene, tamo je bilo po 8-9 krava spaljeni, kad uđete unutra samo kosti vide. Mi smo nosili plinske maske i ulaze s tim i rekao sam nemojte se zadržavati. Uđite da vidimo, među njima išao sam među prvima. I znate, kad uđete onda su otrovi amonijak, ugljični monoksid i ono sve što te truje. Mi smo to sve očistili, sanaciju napravili, dezinficirali to, klornim vlaknom i to, jame grobnice napravili za te uginule životinje i ono sve što je ostavljeno. I hvala Bogu da od ove naše sanacijske grupe nije niko poginuo. A poslije nas su naišli neki branitelji gdje je jedan poginuo, ne znam koji, mislim da je bilo od Pakraca. Eto tome, mislim da je vrlo važno to napomenuti, da je se očistila naša Požeško-slavonska županija. Meni je drago da vidim ovu gospodu kako sjedi i diše punim plućem. Nije bilo zaraze na našem području. Sjećate se 2007. godine u Karlovcu kraj pivovare kad prolazi cucak. Pa, onda poslije njega prolazi gospodin Zdravko Martinović i liječio se, ne, ugljični monoksid amonija kad uđu u organizam, u krv, veže se za eritrocit, za željezo i blokira, ne može čovjek disati. Tako da smo mi to stvarno, eto, uz prilog ovog bojnik što nam je prikazao, želio sam napomenuti da je to vrlo važno napraviti asanaciju. Bilo i mi smo to napravili. Malo se hvalim s tim, ali šta ću, to je moja profesija. I zahvaljujem vam ovo stavodnično. Dakle, na potrebu samo kratko dodati na izlaganje gospodina Dr. Agustina u vezi organiziranja ove svete mise, gdje je tradicionalno posljednje nedelje u veljači. Dakle, u smislu toga, naša je želja i mi smo prihvatili da se ta misa organizira i baš tog aspekta je naslova i ovom prigodom koristim mogućnost zahvaliti se svima onima koji su taj niz godina organizirali, jer da nije bilo njih niz ovih godina, ne bilo kontinuiteta. S tog aspekta pozvao sam gospođu gradonačelnicu da pozove svakako barem čelne ljude te nekad političke stranke, a kasnije grupe entuzijasta da budu nazočni, da budu nama dragi gosti, na čemu se gospođa gradonačelnica vrlo rado odazvala i pozvala i tako. S tog naslova kažem još jednom hvala svima koji su iznijeli te sve te godine, uključujući i pomoć grada Pleternice, da ta sveta misa postaje tradicija, da postaje nešto što će grad Pleternice biti prepoznatljivo i nešto čega se mi nikako nećemo odreći, nešto čega se nećemo stiditi, uz zahvalu svima koji to podržavaju, koji to podupiru. Dakle, to u ovom dijelu što se nosi svetu misu, a ovaj drugi, ovaj prvi dio ja ću mi prepustiti riječ gospodinu Mirnom Vojniku, neka vam kažem. Evo, ako imate još nešto, slobodno me pitajte. Ako vas nešto zanima, ja sam iz ovog, dakle, spektra svog rekao ono što ima, da ne odemo predaleko i da ne izgubimo nit zbog onog zbog čega jesmo, zbog sadržaja koji se održava ovih dana i jasno zbog te svete mise koja nam je u nedjelju. Šta reći roditeljima, majkama, očevima? Vi ste dali najviše, vi ste, ne može se ništa više dati. Ja danas imam troje djece i ne daj Bože takav osjećaj, nadam se da ga nikad neću doživjeti, koji vi imate. Mogu reći još jednu stvar, da ja u to vrijeme 1991. godine kao jedan mladi dječarac od 21-22 godine istini za volju otišao sam u rat. Tamo sam sretao ljude koji su dolazili i imali svoje obitelji. Vjerujte mi, onaj čovjek i oni ljudi koji su sudionice ostavili za sebe ženu i dvoje ili troje ili više djece, još jedna viša razina od mene, tako kažem, mladog dječarca od 21-22 godine koji je otišao za pušku i otišao u rat. Ti ljudi koji su ostavili za sobom to, još jedna razina viša od mene. Recite ako imate još šta, da ne dužim. Ima neko pitanje još, molim vas?
Neko nema. Evo, gospodine Mare, ja bih vas pitao ovako. Zanima me koliko vam je vremena trebalo da ovako lijepo spremite ova izlaganja. Zanima me to i zanima me broj dva. Kako djeca prihvaćaju danas kad idete po školama, kako prihvaćaju vaša predavanja? To me osobno zanima. Budući da ste vi kao mladić otišli u rat, naravno, zanima me kako današnja mladost reagira na sve ovo. Pa gledajte, što se tiče ovog pripreme, ja sam radio u vojsci. Ta ideja o tom je tinjala već duže vremena. Ono što sam u susretu sa tom populacijom djece imao priliku vidjeti, posebno jedna prilika kad jedan dječarac rekao ovako, vi ste u vojsci, da, bili ste u vojsci, ovih, ja sam gledao negdje prije na internetu. Skinio sam s interneta, znate, Arkana kad je bio u predgrađu Osijeka sa svojom dobrovoljačkom gardom, što su oni dobro prašinjali, pravi vojnici, i taj dječak ošao u uvjerenju, znate, ne znajući o komu zapravo da priča o ratnom zločincu, nego on je to skinio sa interneta i to se može gledati. I Arkan je to dobro mazao i prašinjao po Osijeku. Zamislite, povuklo me to da nešto napravimo. Mi smo zapravo prvi u Hrvatskoj koji imamo certifikat Ministarstva znanosti i obrazovanja za provedbu u školama. Treba vremena, trebalo je vremena institucijama da nam odobre to. Svakako da od toga ne bi bilo ništa da tu nije bila udruga dragovoljaca i veterana u našoj županiji, gradu Požegi, dakle preko koje smo to odradili i dobili certifikat za provedbu u školama. Kako djeca prihvaćaju? Gledajte, to je nešto novo. Ja znam kad dođem u školu, ja sam išao u prve škole, da je to bilo hvatanje za glavu, govorit ćete nešto o ratu, hoće to biti strašno, hoće to biti previše nacionalno. Jer djeca, znate, naši osmi razredi, vi njih ne možete smiriti. Vjerujte mi, do dana današnjeg, bili smo sad u škole u Kutjevu, ma ne čujete ni komarca, ne muhu. Djeca sjede i gledaju, jer im je to zanimljiv sadržaj. Znam da su neka djeca komentirala svog profesora povijesti da im na svakom satu povijesti povijesne stvari puštaju na ovakav način. Jasno da je to profesorima teško i da nemaju materijala. Na kraju djeca popune jedan evaluacijski listić anonima na kojem mogu meni napisati što god žele. Zapravo time pokazuju i sve ove statistika koje smo do sada izradili, da je prolaznost tog projekta negdje između 89 i 95%. Dakle, izuzetno, izuzetno visoka. Hvala lijepa. Ima još neko pitanje? Ako nema djevojka, možete doći. Mogu ja nešto pitati? Izvolite. Ja ga slušam stalno, ja ću bez mikrofona. Ja bih samo nešto ovog malo pitala ovdje. To je bio moj učenik. Ima on tu još nekolicinu svojih učitelja. I on sad dolazi u školu, u osmom razredu, drži sat istine, kod nas je u školu bio nekoliko puta. Da li se on sjeti ikad kakav je on bio kao učenik i da li je mislio, mi sad ono kažemo kakva su ova današnja djeca ko djeca, pazite. Njemac kaže kako pjeva je stari, tako cvrkuću mladi. Da li si ti, Mario, ikad mislio da će tvoj životni put krenuti tako kao što je otišao, dok se ono jurio ko kliker po školskim hodnicama. On je bukvalno ko kliker jurio okolo. Da, znate kakav je kliker? Nikad ne znaš koji će putem. Znate šta, teško je to reći. Moja učiteljice tada, bilo je to daleko, no doslovice, kada se vratimo u to vrijeme, uvijek me sjeti ta slika našeg osmog razreda, nažalost, na kojoj nema cijelog osmog razreda, hvali Tomo Perić koji je čak jedno vrijeme sa mnom sjedio i Predrag Marketanović s kojim sam zajedno išao u osmi razred. Da, vjerujem da niko to nije očekivao, da niko nije očekivao ni taj strašan i strahoviti rat, premda dolaskom onog čovjeka vidjeli ste na početku Slobodana Milošića, to je bilo neizbježno. Jugoslavenska vojska, već 89. ja sam ročni vojnik bio, 89. na Kosovu, kada je Milošević u trećem mjesecu ukinuo one autonomije Kosovo i Vojvodini, tada su strašni nemiri tamo izbili. Malo je to išlo zapravo u javnost. Vojska je služila kao demonstracija sile. Znalo se zaći u pojedina mjesta, ispaliti kompletan borbeni komplet,
izbacilo sve bombi što se ima, zapravo se zastrašivo se narod. Kad sam se vratio kuć, bio sam rekao svojima, dobro je dok je to na Kosovu, ne daj Bože, da dođe k nama. A zapravo je za godinu evo, i pol dana već se pojavio kod nas. Tako da ne gubimo nadu i vjeru kad gledamo ove naše mlade i da se ne pitamo kuće ovi mladi, kako ih kanaliziramo, kako im budemo primjer, ja mislim da će tako i oni odrastati. Nemojmo gubiti vjeru, a tebe čekamo i... Da, čekamo ih lijepo u školi. Samo mi je uvijek žao što to školsko zvono brzo zazvoni, autobus ide, ja ću moliti da mi dođu malo ranije, jer djeca naša uopće nemaju priliku pitati. A djecu treba potaknuti da pita, oni sami od sebe su ovako bojažljivi, pa ćete mi doći malo ranije, pa da oni imaju malo više vremena. Jer taj sat bi se trebao proteći bar na sat i pol. Ja svakako evo ovdje nadopunit ću ravnateljicu, da, dobro je rekla, to je tako, ko bi pomislio. No, međutim, evo, kada se sjetim poštovanog prijatelja i kolege Štefana Pauna, koji je ovako nastradao u borbenim djelovanjima, čovjeka koji je iz bivše vojske pomagao našim vojnicima da nađu put ka svojoj domovini, poslije se priključio i sam i evo ovako teško nastradao, danas je invalid. Zamislite tih ljudi koji su bili zapovjednici. Ja sam bio u dogledno vrijeme zapovjednik voda do kraja. Vi imate 30 svojih branitelja s kojima zapovjedate i od kojih svaki tren neko može poginuti. Zapravo ginuli su ili neko bude ranjen. Pogledajte samo na primjeru jednog čovjeka kada je ranjen. Ne ponovilo se. Ja često znam reći za rat i tu poruku dajemo našoj djeci. Ovo nije prikaz da bismo mi govorili o ratu na jedan način pozitivan kao ratu. Da, domovinskom nametnutom ratu, svakako. Ali ratu kao ratu, to je najgora stvar koja se može dogoditi jednom čovjeku, jednoj državi, jednoj naciji. On ne donosi ništa dobro. Hvala vam lijepa još jednom. Kažem, nadam se da ćemo se vidjeti u nekim drugim prilikama, nekim drugim temama. Nakon svih ovih dojmova, komentara i pitanja, želimo vam u ime domaćina i organizatora zahvaliti na vašem odazivu i pozvati vas na domjenak koji će biti upriličen u prostorima knjižnice i čitaonice Pleternica. Poštovani gosti i prijatelji, večeras smo imali čast biti sudionici ovog programa posvećenog našim i vašim braniteljima koji su dali najviše što su mogli za sve nas, a to je svoj život. Puno toga smo čuli i vidjeli i ponovo se prisjetili domovinskih zbivanja i važnosti domovinskog rata. Pokušajmo, vidjevši ponovo prošlost zajedničkim snagama, utjecati na sadašnjost kako bi budućnost novih naraštaja Republike Hrvatske bila bolja i perspektivnija. Hvala lijepa svima na odazivu i strpljenju. Ja ću se još jednom zahvaliti svima vama što ste ovako došli, posebno gospodinu Markoti iz grada Pleternice, posebno mom kolegi Štefanu Pavlu koji je došao iz Slavonskog Broda i koji je predsjednik HVIDRA Brodsko-posavske županije, također gospodinu Alagroviću, našem predsjedniku vijeća, jasno svima vama braniteljima i svima vama roditeljima koji ste najviše dali. Svakako i mome kolegi Mariju koji me ovako vjerno prati i sve ovo tjera, sastavlja filmove i sve što treba, a također i gospodinu Franji Novaku koji nas je ovako lijepo ugostio. Svakako pozdravljam našeg gospodina umirovljenog brigadira Pavelića, predsjednika, odnosno dopredsjednika udruge na razini naše županije i predsjednika grada Požege, također i gospodina Marka Matanovića, našeg savjetnika ministra. Hvala vam lijepa i ugodnu večer vam želim. I na samom kraju, ja bih se zahvalio našem gradu Pleternici, znači našem pokrovitelju, koji prati zaista sve naše manifestacije na jedan izuzetan način. Zahvaljujem se našem predsjedniku gradskog vijeća, gospodinu Marijanu Aladroviću. Zahvaljujem se zamjeniku gradonačelnice našeg gospodinu Marinku Markuti, koji je večeras bio glavni gost grada. I dakle, svima vama što ste došli. Posebno se zahvaljujem našem Mariju,
bez koga doista ove večeri ne bi bilo i gospodinu koji ga prati i naravno njihovim suprugama koji se s njima pati. Ja mislim da je ovo jedna večer zaista koja će se teško, teško ponoviti, bilo ih je zaista puno, ali evo od srca vam svima hvala što ste došli i evo ja vas pozivam na jedan domjenak, malo vina će biti Kolačića i evo da se možemo malo podružiti. Od srca hvala svima što ste došli. Živjeli. I naravno, molim, zaboravio sam moje dvije mlade djevojke, ja ih molim da dođu. To sam skoro zaboravio. Niste trebali. Ovo su naše dvije mlade djevojke iz, kako se je, udruga Opidum, ili tako. One su prvi put vodile, ali ja mislim da su stvarno bile dobre. Ja vas molim jedan veliki pljesak. Ja se nadam da su one bile večerašnje osvježenje večera. Živjeli. Hvala. Thank you.